Kad su prije više od 13 stoljeća prihvatili kršćanstvo, Hrvati su razvili pismenost, književnost, uljudbu, svjetonazor, znanost, socijalne ustanove, te sredili svoj društveni i politički život. Uzvratili su vjernošću Petrovim nasljednicima i obranom zapadnog kršćanstva pred višestoljetnim nasrtajima s istoka, te obogaćenjem vjere i duhovnosti djelatnošću mnogih istinskih velikana kršćanskog duha. Jedni su od njih dignuti na čast oltara, a za druge se taj postupak očekuje. Već za života Petar Barbarić je uživao glas svetoga mladića, a glas o njegovoj svetosti posebno se proširio nakon njegove smrti. I to kada je Pater Puntigam, njegov odgojitelj, objavio njegovu biografiju 1900. godine. Najprije na hrvatskom, potom na njemačkom i na nekoliko drugih evropskih jezika ta je biografija prevedena i proširila se po cijeloj Europi. I glas svetosti Petra Barbarića, dakle, proširio se ne samo po Bosni, nego i izvan Bosne po drugim europskim zemljama. Petar Barbarić rođen je 19. svibnja 1874. godine u hercegovačkom mjestu Klobuk u zaseoku Šiljevišta u obitelji Ante Barbarića i Kate rođene Tolj. Otac Ante, iako nikada nije pohađao školu jer je tada u Hercegovini nije ni bilo, bio je pismen te pisao latinicom, ćirilicom i bosančicom. Bio je subaša, to jest upravitelj imanja glasovitoga Hadži Osmana Bega Kapetanovića. Otac Ante i majka Kata rodili su 9 djece. Petar je bio 4. po redu od muške djece. Nakon Petrova odlaska u Travnik, rodilo se još jedno muško dijete koje su dali također ime Petar. I troje ženske djece, koji su, jedna je preživjela, dvije su umrle rano. Ante je bio vrlo pobožan čovjek, Kata također. Ante je naučio čitati i pisati kao ministrant u župi Veljaci i djecu je odgajao u vjerskom ozračju. Svaku večer se je molila molitva obiteljska, prije večere po sat, dva vremena i poslije večera bi se čitala biskup Povača. Zvao se katekizam biskup Povača, i koju su vrlo dobro znala sva Antina djeca, a Petar posebno. I Petar je bio učitelj župnika Klobučkog, koji bi pripremao župljane za ispovjed božićnu i uskrsnu. Nije mogao župnik sve to obaviti, pa je povjerio Petru da on poučava svaku večer tijekom zimskih dana sve građane u Šiljevištima i da daje im ocjenu i bolentin. A bez tog bolentina nije se moglo pristupiti ispovjedi. Tako da je Petar nekoliko godina kao dijete vršio, bio pomoćnik ovome župniku u Klobuku, pa su neke starije žene pokušavale kod Petra ishoditi privilegij da im da pozitivnu ocjenu, ali on je bio tu neumoljiv, znači dobivali su ocjenu pozitivnu samo oni koji su dobro savladali gradivo. Kad je imao 12 godina, 1886. otvorena je osnovna škola u mjestu Veljaci, 6 km od Klobuka. Petar je bio među prvim upisanim učenicima. Pučka škola u Veljacima prva je sagrađena u ovom dijelu Hercegovine. Petar je ovdje završio za 2 godine 4 razreda osnovne škole, bio je izvrstan učenik i njegov učitelj Vuksan, Jure Vuksan, bio je iznenađen jednog zimskog dana kad je vladala bijavica snježna
Nitko iz ovih okrovalnih kuća nije došao na nastavu, a Petar i njegova sestra Iva probijali su se kroz prtine snježne vijavice i došli su u školu. I učitelj Vuksan je održao nastavu tog dana samo za njih dvoje. I o tome je on pisao puno i čudio se kako je Petar pod takvim vremenskim uvjetima došao sa 6,5 km udaljenog mjesta stanovanja da pohađa školu. Nikada nije propustio doći na nastavu za te dvije godine, uspješno je završio 4 razreda osnovne škole. Nakon završene osnovne škole uči za trgovca kod Ante Babića u mjestu Vitina. Trgovac Babić nije imao djece i zavolio je Petra, namjeravao ga je posiniti, te mu jednoga dana ostaviti trgovinu koju je ovaj u njegovoj odsutnosti dobro vodio. Godine 1882. Josip Štadler postaje prvim nadbiskupom Vrhbosanskim, a jedan od prvih poteza bio mu je osnivanje sjemeništa i gimnazije u nekadašnjem vezirskom gradu Travniku. Školu je povjerio družbi Isusovoj na upravljanje. Štadler kao isusovački đak od prvih godina, dakle, on je vidio i spoznao da su Isusovci ti s kojima će on u suradnji zasigurno najdublje zaorati kad je u pitanju rad na odgoju novih dijecezanskih svećenika. Zato on u dogovoru s njima otvara najprije u jednoj potleušici, dakle u jednoj obiteljskoj kući, prve razrede sjemeništa i gimnazije, a onda se odmah daje na gradnju velike nadbiskupske gimnazije u Travniku, gdje iz svih gotovo tada zemalja Austro-Ugarskog carstva dolaze idealisti, rekao bi doista misionari, koji su se posvetili odgoju ovaj put ne samo sjemeništaraca, nego elite, kulturne elite u Bosni i Hercegovini. I znamo da je do Drugog svjetskog rata ta nadbiskupska velika gimnazija i sjemenište pod istim krovom u Travniku izrasla u jednu od najbogatijih odgojnih institucija na Balkanu. Dakle, kroz nju je prošla jedna plejada budućih svećenika, ali i plejada kulturnih radnika u Bosni i Hercegovini, ali i šire, jer su ljudi izvan Bosne i Hercegovine slali svoju djecu u tu gimnaziju i završavali, bilo da su bili u internatu, bilo da su stanovali privatno, ali zanimljivo je da su oci Isusovci tako to je svoje poslanje shvatili, kažu dokumenti, oni su išli kontrolirati šta ti njihovi učenici rade i kad su kod kuće u obiteljima i tako dalje. Dakle, doista jedan temelj u kojem je zapravo, s kojeg je i na kojem je onda uzrastao i sluga Božji Petar Barbarić, koji je završio sjemenište i gimnaziju u Travniku i na glasu svetosti umro kao maturant. Kad su Isusovci došli u Travnik, oni su uputili svećenicima bosanskih biskupija i hercegovačkih poziv. Pošaljite nam mlade dečke, bilo u gimnaziju, bilo u sjemenište, dakle da budu kao kandidati za svećeništvo ili za opću izobrazbu. I tako je župnik iz Klobuka, odnosno učitelj Vuksan, Petra Barbarića, odmah mu je došla misao na Barbarića, pa ga poslao tamo. 21. kolovoza Petar je primio obavijest da je primljen kao besplatni gojenac u sjemenište, te da mora stići u Travnik do 1. rujna, kad počinje nastava. 24. kolovoza s ocem je pošao na put. 3 su dana jahali na konjima. Nije tada u Bosni i Hercegovini bilo drugog načina. Ili se jahalo, ili pješačilo. Petar se od prvog dana isticao kao najbolji učenik. Bio je vrlo željan znanja, što je on pokazao raznim interesima. On je volio, na primjer, svirati lutnju, pa je
volio planinariti, volio društvo, volio sport, a volio i jezike. On je Manconija završnike pročitao u originalu da bi naučio talijanski. Jer Isusovci koji su bili odgojitelji, mi su došli iz Austrije, Njemačke, Mađarske, Slovenije, Hrvatske, Slovačke, to je bila Europa mala. Ta gimnazija je tada bila jedno svetište za opću kulturu bosanske mladeži i u tom smislu je Petar našao tu mjesto gdje se mogao razviti. On je bio izvrstan đak, odličan đak, on se angažirao u razne sekcije, volio je dramsku sekciju jer je dramske sposobnosti, pa onda Marijina kongregacija, to je bila više vjersko, vjersko udruženje. A kako, oduzbili klasični jezici. On je u svemu bio i prvi, da tako reknem, i ako je stekao ugled među svojim kolegama i spontano je postao lider njihov. Osim učenjem, Petar se isticao i iznimnom pobožnošću. Petar je bio pobožan čovjek, pobožan mladić. On je bio vjernik i on je kao svoj ideal imao biti svećenik, postati svećenik. On je sebi zamišljao kako će on djelovati kad bude svećenik. Kako će on organizirati župu, pobožnosti u župi, rad s mladeži, kako će recimo pobožno srce Isusovu širiti. To je bilo njegovo maštanje, to je bio njegov svijet, ali to je ležalo u njemu. Iznimno je volio i prirodu. Preko ljetnih je praznika proputovao pješačeći gotovo cijelu Bosnu, Slavoniju pa sve do Dalmacije. Upravo će jedan izlet 7. travnja 1896. na uskrsni utorak biti koban za Petra, tada učenika 7. razreda. Po lijepom proljetnom vremenu, lagano odjeveni, učenici su pješice pošli u 18 km udaljeno mjesto Han Kumpaniju. Međutim, vrijeme se potpuno izmijenilo. Počela je jaka kiša koja je prešla u gust snijeg. Nakon povratka s izleta Petar se razbolio. Kako mu se stanje nije poboljšavalo, 2 tjedna poslije prebačen je u bolnicu. Iako bolestan, završio je 7. razred. U sljedećem 8. razredu još je bio u stanju do sredine zime pohađati neka predavanja, a nakon toga bolest ga je sasvim shrvala. Mnogi su njegovi kolege govorili, nećemo se mi moliti za njega, nego njemu. Petar je mlad obolio, tada se od tuberkuloze praktično umiralo, nije bilo antibiotika i spremao se na ono što je najozbiljnije, to je da ga bolest pokosi. To su njegovi kolege znali i seminištarci, odnosno gimnazijalci znali. I on je između njih zapravo dozrijevao za taj trenutak smrt. Smrt je svakome zagonetka i bolna, a pogotovo mladom čovjeku koji, pri kojem je život, koji očekuje da će još nešto u životu ostvariti. On se našao pred smrću, ali eto, kao što rekoh, nije tupo gledao u to, nego je s vjerom gledao i s vjerom je proživljavao svoje zadnje mjesece i dane i s molitvom. Zato silazio je u crkvu, molio poslije križnog puta, sam je svjesno tražio sakramente prije smrti. A već je on prije doživio nekoliko smrti u svojoj obitelji, što ga je potreslo. Naime, u jednoj godini umrla mu je majka, baka i 3 male sestre. To se je umiralo puno, djece se imalo, ali nisu bili uvjeti takvi da bi se moglo uvijek pomoći bolesnom djetetu. I uz te smrti on je rekao, ma Bog mi je to dao da bih jednom, kad budem svećenik, mogu imati razumijevanje za ljudsku patnju. Iako je krenuo u travničko sjemenište sa željom da postane dijecezanski svećenik u bolesti, prije smrti poželio je pristupiti družbi Isusovoj, što mu je Isusovački provincijal 13. travnja dopustio, te isti dan i zaređen. Kad se je već približila njegova smrt, on je zaželio postati Isusovcem.
postati redovnikom. I obukli su ga i u redovničku halinu, dakle Isovački talar, reverenda, i izrekao je svoje zavjete, redovničke zavjete, kojima se on obavezuje da će živjeti kao Isovac, kao redovnik. To je u ovakvim iznimnim slučajevima moguće. Tako da je on umro kao Isovac, kao redovnik. Barem dva dana je bio Isovac redovnik. To je taj njegov put koji je takav kakav jest. Mi bismo poželjeli da je on odživio ljudski život, ko zna što bi on dao, ali nismo mi oni koji krojimo ljudsku sudbinu, ljudski put. To je Božji misterij, Božja ljubav. Petar Barbarić umro je na Veliki četvrtak 15. travnja 1897. godine, nešto poslije 14 sati. Posljednja riječ bila mu je Isuse. Sat nakon Petrove smrti, profesor matematike i fizike Oton Slavnik rekao je učenicima: "Imao sam čast gledati kako umire svetac." Što je veoma važno da najprije mi sami znademo, a onda i za međunarodnu afirmaciju našega Petra Barbarića, a to je da je on bio suvremenik Svete Male Terezije. Rođen je godinu dana nakon nje. Mala Terezija je rođena 1873. a on je rođen 1874. godine. Ali su u isto vrijeme živjeli i iste godine su umrli. Umrli su od iste bolesti, i to od tuberkuloze pluća. Zanimljivo je i ovo da su kao mladi ljudi sa 15 godina, kako Mala Terezija, tako i Petar Barbarić, ušli u instituciju, Mala Terezija u Karmel, Petar Barbarić u Sjemenište, i tu su proživjeli taj drugi dio svoga mladog života, uspinjući se prema svetosti, i ostvarili su svetost, ne znajući jedno za drugo. Upoznali su se tek u nebu kad su došli oboje, ali je zanimljivo i ovo da dobro za uočiti, svako u svome kutku gdje ih je Bog postavio, procvali su do svetosti i ostavili nama jedno divno svjedočanstvo svetoga života. Zemlji ostaci Petra Barbarića pokopani su na Veliku subotu 17. travnja 1897. godine na groblju Bojna na obronku planine Vilnice iznad Travnika. Petrov je grob ubrzo postao mjestom hodočašća i zavjeta. Na poseban način glas o njegovoj svetosti i potrebi službenog postupka za njegovu beatifikaciju pokrenut je 1935. kada je njegovo tijelo prenešeno sa groblja Bojne u ovu crkvu, Sjemeničnu crkvu u Travniku. Nakon toga 1936. godine je započeo službeni biskupijski postupak za njegovu beatifikaciju, odnosno proglašenje blaženim. Štovanje se na poseban način tada proširilo kada je njegovo tijelo prenešeno u ovu crkvu. Onda je narod počeo dolaziti ovamo u velikim skupinama, počeli su se obavljati zavjeti, brojne molitve, i to se sve nastavilo sve do konca rata, ali i nakon rata. Ovdje na ovom mjestu su Isusovci 1935. donijeli tijelo sluge Božjega Petra Barbarića s groblja Bojnje. I ovdje on počivao ne ukopan, nego izložen, tako da je narod koji je dolazio na misu četvrtkom, jer on četvrtkom umro, dolazio ovdje obavljati svoje zavjete. Tako je to trajalo sve od 1935. do 1944. i 5. godine, kada su komunisti zauzeli Travnik, a Isusovci se istjerali iz Travnika i cijelu zgradu zauzeli, nacionalizirali, i od bivše Isovačke gimnazije, nadbiskupske gimnazije, otvorili razne srednje škole. Sjemenišna crkva Svetog Alojzija tada je pretvorena u gimnastičku dvoranu. Narod je i dalje nije mogao dolaziti u crkvu, jer je crkve nije bilo za upotrebu, nego su rado zalazili u podrum. A da bi mogli zaći u kriptu, oni su morali portire, čistačce podmećivati da bi inače dole pustili. Jedno su vrijeme to komunisti trpjeli, ponošli, ili se to došlo išlo ilegalno po noći u neradno vrijeme. Međutim, sve mi je to više smetalo, dodijavalo, i oni su izmišljali nešto što će učiniti da ga se riješi.
Čak imamo neki dokument da su oni župniku ovdje iz Travnika javili, sklonite to ili ćemo mi nešto drugo učiniti. Župnik nije znao što će uraditi, nego je usmeno pitao nadbiskupiju što treba. Dokument kaže da mi nadbiskupija odgovorila, ako ikako moguće, nemoj ništa poduzimati, nek ostane tamo gdje jeste. Međutim, dok su oni pregovore vodili, vjerojatno to komunistima dodijalo i oni su sami napravili potez, oni su ga odavda jednostavno sklonili, zabranili su bilo kakav daljnji ulaz u kriptu, a narod su pronijeli priču da dole više ništa nema, da su oni Petra basli u Lašvu, da više ne postoji, da više ljudi ne dolaze i nema za više čemu tam moliti. Svijet je to sa sumnjom prihvatio, nisu bili sigurni jel to istina, jer komunisti su puno toga lagali pa su i to. I mnogi su sumnjali da su ga odnijeli na bojno u stari grob. Zato su ljudi nastavili ići gore na grob i dalje se moliti Petru Barbariću nama grobu na bojni, gdje je Petar je bio ukopan 1897. i gdje je počivao do 1935. Zato se svijet rado na groblju kupio, jer mislili su vjerojatno su ga gore opet vratili na staro mjesto gdje on inače i bio. Poslije tragičnog rata u Bosni i Hercegovini situacija se u mnogome izmijenila i nadbiskupiji i vrh Bosanskoj počela su se vraćati u vrijeme komunizma oduzeta dobra. 1998. godine nadbiskupija je u pregovoru sa lokalnim vlastima i federalnim dobila 1/3 zgrade od stare nadbiskupske gimnazije i odlučili smo ovdje otvoriti katolički školski centar koji smo nazvali po Petru Barbariću. Ja sam bio imenovan prvim ravnateljem i kad sam došao ovdje, prvi mi je zadatak bio da očistim smeće. To je bilo jako puno smeća po učionicama i po podrumima. Posebno ove podrume ili kripte jednostavno su pretvorili u smeće jer im to nije trebalo za školu, tu su sav otpad padale. Mi smo očistili ovu stranu gdje je bio prvi grob, očistili, a ovdje ispred mene ovaj zid što dio stoji, to je bilo sve zazidano, samo zid bila neka rupa. Mi nismo mogli to proći zazidano, nego smo s druge strane kuće od kuhinje išli kroz podrume da čistimo smeće. Nismo drugo ništa ni znali, ni slutili. I kako smo čistili smeće, došli smo do ovoga istog zida sa ove strane. A onda je jedan od radnika koji se zove Krešo Bilić primijetio tu nešto šubonji, nekakav lim se vidi, neka nepoznato nešto u zemlji, pitao mene šta je ovo, šta bi moglo biti. Ja sam malo to bolje račistio i primijetio sam obrise lijesa, onaj gornji dio lijesa koji ide malo nakon su sam primijetio, nisam bio baš siguran, rekao sam ne, drugi radnici idu dalje, a mi ćemo ovdje nastaviti rad da mi provjerimo šta je to. Njega sam ostavio samoga, ovdje nije bilo ni rasvjete, ni struje, samo blato i smeće. Radnici drugi ostali na drugu stranu da čiste, a Krešo je ovdje ostao radeći pri svijeći. Ja sam nakon pol sata se vratio i već sam dobio obrise lijesa. Onda sam njemu rekao, ovo je vjerojatno grob Petra Barbarića. Čovjek se začudio, iznenadio. Ja sam rekao, ti šutiš, čisti dalje, ja odo dalje rad i vidjet ćemo šta je. I nakon jedno sat vremena, kad je čovjek otkopao zemlju i odgrnuo smeće, stvarno se vidio gornji dio lijesa. To je bio lijes od lima. Od cinčanog lima, ja sam to proučio u životopisu Petra Barbarića gdje točno piše da su Isusovci 935. naručili limeni lijes dug 180 cm, a Petar je bio dug 2 metra. Neka priča postoji kako je to on tu sahranjeno taj lijes. Ja nisam bio 100% siguran, rekao sam radi dalje i mi smo, kad je on to sve račistio, ja sam sa svojim pomoćnikom, to je bio gospodin Anto Dominković, moj pomoćnik svećenik, mi smo došli i taj smo lijes jednostavno iz blata i vode izvadili ovdje gore. Lijes je bio s gornje strane dosta čitav, ali kako je donji dio ležao u vodi, on je protruo dobro. Premda je bio cinka, protruo je, iz lijesa su vidjeli komadi krpe. Kasnije smo ustanovili, kad smo to otvorili, da je to zapravo habit slugi Božjega Petra Barbarića, jer on je, kad je umro, 2 dana prije smrti, on je postao Isovac, primili ga u Isovački red i obukli smo Isovačko odijelo. I on je ukopan kao Isovac u svom talaru, Isovačkom talaru, i dio tog talara, istoga lijesa protruga, virio. Ja sam nisam bio siguran, jel to je nije, ja sam pokušao sve moguće načine da dobijem kanala telefonom, on je u to vrijeme bio u Banja Luci, na biskupskoj konferenciji, nekako sam uspio nazvati, bili su sve tri naša bosanska biskupa tamo i oni su rekli, to ne moramo to telefonom ništa rješavati, dođite vi u Banja Luku. Ja sam iste večer došao u Banja Luku,
Njima sam izložio šta smo našli, on se rekao ništa ne dirajte, nemojte ništa, nemojte puno narod pričati, pokušajte negdje skloniti taj list na jedno sigurno mjesto da niko ništa ne zna, ali mi ćemo u Sarajevu imati komisiju i doćemo da mi točno vidimo da nije neka podvala, je li to stvarno unutra u tom lijesu Petar Barbarić ili možda i nešto drugo. Jasno, komunisti su pričali da su njega basli u Lašvu, ja sam iz onoga opisa veličine lijesa u knjizi i ovo što sam našao kad se izmjerio, to je bilo lijes od 180 cm, tako u knjiz piše, pretpostavio da je to, ali nisam ja ništa vidio jer limeni lijes je zatvoren. Našli smo lijes Petra Barbarića koji je posebio u vodi jer je Lašva plovila podrum Travničke gimnazije i tu gdje je lijes ležao, lim je baš sada je bila voda. Lem je bio probijen i voda je bila unutra u lijesu. Mi smo izvadili lijes i osnovali smo komisiju i komisijski smo otvorili lijes. I kad smo otvorili lijes da to bude jedna potvrda je li to tijelo Petra Barbarića, onda smo našli točno onaj habit Isusovački koji su ga obukli, na njemu se pojas vidio, ali to je još zanimljiviji, veći dokaz da je to on, je akacija koja je bila na groblju Bojeni, prožela grob Petra Barbarića, ona je ušla i kroz tijelo, posebno kroz odjeću. I sada je ta akacija isto bila točno, žilice su bile kroz upravo odjeću Petra Barbarića i tu smo našli njegovu krunicu unutra. E, onda smo nakon toga zatvorili u novi lijest i na jedan svečan način sahranili u samu crkvu po propisima da ne smije biti izvan poda nego u podu, a tamo gdje je bio njegov grob i danas se ljudi okupljaju, tamo gdje je sakriven bio lijest, ostavili smo malu prostor gdje je redovno trajena voda i ljudi rado odnose tu vodu kao jedan znak povezanosti sa slugom Božim Petrom Barbarićem. Petar Barbarić živio je svetim životom kao sjemeništarac, kao mladić i taj glas o njegovoj svetosti već je bio prisutan za njegovog života. Nakon što je umro, glas o njegovoj svetosti još više se proširio i to je potaknulo crkvene vlasti na biskupiju Vrbosansku da se pokrene postupak za njegovu beatifikaciju. I kada je njegovo tijelo prenešeno ovam u ovu crkvu, glas o njegovoj svetosti, svetom životu još više se proširio među narodom. I sada, kada je njegovo tijelo ponovno pronađeno, postupak je dodatni još dodan za njegovu beatifikaciju i tako da se sada približava svome kraju i vjerujemo da ćemo uskoro našega Petra imati kao blaženika na našim oltarima. Možda radi toga što je bilo tijelo Petra Barbarića skriveno, kauza je dosta usporeno išla. Svi mi biskupi Bosne i Hercegovine osjećamo potrebu da taj proces ide naprijed jer nema nikakvih smetnji da on se privede kraju. I očekujemo da to bude u skoroj budućnosti. Ja sam se odlučio ovdje obnoviti rodnu kuću sluge Božijeg Petra Barbarića i brata mu Mate, oca fra Marka Barbarića, u kojoj kući sam se i ja rodio. Ova kuća bi bila oteta sjećanju da se nije uložilo u njenu obnovu i rodna kuća pretvorena je u crkvicu. Ovdje se u ovoj crkvici svakog četvrtka održavaju molitveni skupovi točno u 11:00 kao i u Sjemenišnoj crkvi u Travniku. Mnogi ljudi dolaze i hodočaste tu. Ja se nadam jednog puta, nakon što se Petar proglasi blaženim, da će se ovo ovdje proglasiti svetištem gdje će ljudi hodočastiti Petru ovdje gdje je rođen. Petar se daleko više slavi i hvali i ljudi mu se mole u srednjoj Bosni gdje je živio 9 godina nego ovdje gdje je živio punih 15 godina.